Matematika 8, zbirka potpuno riješenih zadataka. Racionalizacija korijena, vježba broj 1. Imamo zadano prvi zadatak, drugi zadatak, treći zadatak. Dakle, 1 kroz korijen iz 2, 2 kroz korijen iz 2 i 5 kroz korijen iz 3. Pa idemo se riješiti korijena iz nazivnika. Kako ćemo to napraviti? Dakle, imamo 1 kroz korijen iz 2 puta korijen iz 2 kroz korijen iz 2. Zašto to možemo napraviti? Korijen iz 2 kroz korijen iz 2 je u stvari 1. Ne mijenjamo vrijednost ovog razlomka. I sad imamo 1 puta korijen iz 2 je samo 1. Je 1 korijena iz 2 ili samo korijen iz 2. A u nazivniku je korijen iz 2 puta korijen iz 2 je korijen iz 2 na kvadrat. I u stvari ovaj 2 i korijen se ponište ili se skrate, kako voli reći. U stvari to su kontraoperacije, znači one se ponište. I rješenje nam je korijen iz 2 kroz 2. To je rješenje ovog prvog zadatka. U drugom zadatku imamo nešto slično, ali je sad 2 korijena 2 kroz korijen iz 2. Prepišemo taj dio prvi i pomnožimo ga sa korijen iz 2 kroz korijen iz 2. U brojniku imamo 2 puta korijen iz 2, a u nazivniku imamo korijen iz 2 na kvadrat. To smo već pokazali šta je gore, pa imamo 2 korijena iz 2 kroz 2. E sad, da li je tu kraj? Nije, možemo još kratiti. Pa ćemo to i skratiti. Skratimo 2 i 2. Gore ostaje 1, dole ostaje 1. Znači, to je 1 puta korijen iz 2 kroz 1 je u stvari samo korijen iz 2. I to bi bilo rješenje ovog drugog zadatka. I ostao nam je još treći zadatak. 5 kroz korijen iz 3. Pišemo dalje. To je 5 kroz korijen iz 3 puta korijen iz 3 kroz korijen iz 3. To je dalje jednako 5 korijena iz 3 kroz korijen iz 3 na kvadrat. I to je 5 korijena iz 3 kroz 3. I dalje ne možemo kratiti, to bi bilo rješenje ovog zadatka. Još puno zadataka na tu temu naći ćete u našoj zbirci potpuno riješenih zadataka.